to za ugled. Evo danas kako vidite mi u Australiji na 40 stepeni ove temperature. U Revni, nije napolj, u Revni. U Revni imamo jednu patnju. Dobar dan, jer kako se mi danas patimo ako se može znati? Pa eto, holesterol ganjamo po, vidiš, na ražnju. Aha. Pečemo holesterol i čekamo da umrijemo. Evo sad ćemo da vidimo taj, da vidimo ovaj mali holesterol. Znači koliko bi ovo moglo biti ovo, a gdje je glavuća, ko je odnio glavuću? Znači nema glavuća, evo vidite kako vidite, mi se danas ovdje pokušavamo opet patiti na ovoj temperaturi. Očekujući goste, danas vam neću odati tajnu ko su gosti. I kad odu u gosti, onda će odat tajnu. Kad odu u gosti, onda ćemo, znači, odat tajnu. Yes. Eto tako, ugodno, poslije podne, već je s tim intervenčanjima iz Frankstona, Melbourne, Australija.